A nakon nastupa na Tradfestu, američki kongresmen Chris Smith održao je predavanje studentima Hrvatskog katoličkog sveučilišta na temu Bitka za život u američkoj politici i globalno. Studenti su imali brojna pitanja, osobito ulaže li američki predsjednik dovoljno napora u promicanje pro-life politike. Američkog predsjednika Donalda Trumpa prilično se loše prikazuje u medijima. Pruža li vam on potporu u vašim nastojanjima? Da, svakako. Mnogo je već dobrih stvari proizašlo iz ove administracije, za razliku od Obamine administracije, koja se riješila svih pro-life politika u jednom potezu. Naprimjer, Mexico City politike, koju je ustanovio Ronald Reagan, a koju je većinu bivših predsjednika zanemarivala. Ona govori o prestanku u financiranju svih nevladinih udruga koje promiču pobačaj. Dolaskom Trumpa, ne samo da je ukinuto financiranje takvih udruga na području Amerike, nego su ukinute sve one koje pod krinkom očuvanja ženskog reproduktivnog zdravlja promiču abortus diljem kugle zemaljske. Važnost ovog posjeta objasnio je i sam rektor. Gospodin Chris Smith je ugledni američki političar sa dugogodišnjim iskustvom kojega odlikuju sigurno dvije važne karakteristike. Da je čovjek koji ima snažna uvjerenja koje proizlaze iz njegove vjere i da ih on zapravo, i to je drugo, zastupa u politici. To mi se čini veoma važno. Bilo kada se radi o pitanjima kao što je pitanje početka života i zapravo zauzimanja za život od samoga začeća i naravno i u društvenom i političkom kontekstu i borba, znači pro-life za život, do toga da je on sam pomogao izradi ili kroz kongres i kroz američka tijela zapravo izradio mnoge zakone koje se brinu i o tome da ne bude trgovine ženama, o nekim drugim stvarima koje su isto tako bitne kao i ovo pitanje za društvenu pravdu. I zapravo je zanimljiv njegov stav da sve počinje ovom brigom za svetost života. Chris Smith djeluje kao visoki član Odbora za vanjsku politiku u SAD-u. Predsjednik je brojnih pododbora, supredsjedatelj i najviše rangirani član dvostranačke komisije Senata za sigurnost i suradnju u Europi i dvostranačke izvršne komisije Senata za Kinu. Uz poruku da su nam potrebni ljudi u politici koji vrlo strastveno promišljaju svoja uvjerenja da uđu u veliku i doduše tešku borbu, oprostio se od studenata i profesora ovog sveučilišta.